Ajde, baci. Gdje? Gdje je lopta, Luna? Gdje je loptu? Gdje je loptu? Gdje je loptu? Donesi. Daći. Ajde. Sjedni. Sjedni. A gdje je loptica? Gdje je loptu? Gdje je loptu? Gdje? Ajde. Bravo. Sjedni. Sjedni. Ajde, donesi loptu. Gdje je lopta? Donesi loptu, Luna. Gdje? Gdje je loptu? Hej. Ajde. Gdje je lopta? Gdje je lopta? Daj loptu. Donesi. Bravo, sjedni. Bravo. Sjedni. Sjedni. Odlična jutarnja vježba.